Srpsko. Treći program Hrvatskog radija i galerija 96090. Što? Poziva na izložbu Slika od zvuka 2. Izloženo. Audio radovi vizualnih umjetnika. Produkcija 2011. i 2012. Kada? Otvorenje u petak, 25. siječnja u 20 sati. Plus. Izvedba uživo. Bojan Gagić. Pozitivan povrat akustičkog signala. Otvoreno subota i nedjelja, 26. i 27. siječnja, od 11 do 20 sati. Mjesto. Velika dvorana Pogon, Zagrebački centar za nezavisnu kulturu i mlade, eks tvornica Jedinstvo, Trnjanski nasip VB. Napomena. Dođite.